Zdravo, zdravo, djeco! Dobrodošli u svijet bajki! Sada ću vam ispričati jednu priču, a to je zašto je vrana crna. Nekada davno, vrana je sva blistala sa bijelim perjem. Pošto je bila veliki prijatelj sa sokolom, jednog dana on joj predloži da zajedno odu u lov, pa će na kraju oboje podijeliti plijen. Vrana je odletjela na rijeku, uhvatila nekoliko patki i golemu ribu u svoju mrežu. Zadovoljna vratila se na mjesto sastanka i upalila vatru da počne kuhati. U međuvremenu, soko je satima gonio miša i na kraju nije bio u stanju da ga ulovi. A kada je otišao na rijeku, otkrio je da je vranina mreža pomutila vodu, tako da ni tu ništa nije ulovio. Ma nije važno, barem ću pojesti pola od onog što je moja prijateljica ulovila, pomisli Soko kad je došlo vrijeme da ode na sastanak. Na mjestu sastanka, međutim, otkrio je da je vrana završila sa jelom. Zar nismo trebali podijeliti, upita je Soko bijesno. Tvoja polovina je ono što si ti ulovio. Ali ja ništa nisam ulovio. Baš loše za tebe, kladim se da si cijeli dan prespavao. Na to Soko izgubi strpljenje i gurnu vranu, koja pade u crni pepeo i isprlja perje, i od tog dana ostala je crna kao gar.